zajedništvom. Prva svijeća, svijeća nade, označava početak adventskog razdoblja i poziva nas da u ovim danima se prisjetimo pravih vrijednosti koje označavaju ljubav, mir i solidarnost. Prije nego što nas obasja svjetlo prve adventske svijeće, svijeće nade, pozivam mostarsko-duvanjskog biskupa i trebinsko-mrkarskog apostolskog upravitelja, monsinjora Petra Palića, da izvrši liturgijski čin blagoslova adventskih svijeća i svih nazočnih. Poštovani gospodine gradonačelniče, svi nazočni, draga braćo i sestre, okupili smo se večeras uoči prve nedjelje došašća Adventa kako bismo blagoslovili ovaj adventski vijenac i zapalili prvu svijeću. Okrugli vijenac je simbol našega zajedništva. U vrijeme kada se priroda smiruje, zelene grane su znak nade da će novi život procvjetati. To slavimo na Božić. Isus Krist je svjetlo svijeta, njegov dolazak povezan je s obećanjem života i spasenja. I na to nas podsjećaju 4 svijeće na adventskom vijencu. Svjetlost postaje sve jasnija kako advent odmiče. Vodi nas do djeteta u jaslama. Broj 4 označava nedjelje došašća, ali i 4 smjerova svijeta. Krist dolazi svim ljudima, njegovo svjetlo dopire i do onih koji su daleko i do onih koje zanemarujemo. U godini jubileja koja je pred nama, 2025 godina od Isusova rođenja, slavimo pod geslom Hodočasnici nade. Nada je ono što nas definira kao ljude vjere. Nadamo se mnogim stvarima u svijetu, ali naša velika nada je i u Isusu Kristu. Nadamo se i vjerujemo da će opet doći i dati nam svoje spasenje i vječnu radost s Bogom. I upravo bi ta nada trebala odrediti naše živote. A sada se saberimo i zajedno pomolimo da Gospodin blagoslovi i ovaj adventski vijenac i sve nas. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin koji prosvjetljuje srca naša, neka uvijek bude s vama. Draga braćo i sestre, danas započinjemo došašće, otvorimo svoje srca i primimo Krista u svoj život. Svijeće ovoga vijenca podsjećaju nas da Isus došao pobijediti tamu grijeha i uvesti nas u svjetlo svoga slavnoga kraljevstva. A sada se zajedno pomolimo i izgovorimo riječi: blagoslivljamo Gospodina, njemu čast i slava uvijek je. Blagoslivljamo Gospodina, njemu čast i slava uvijek je. Blagoslovljen si, Oče, koji si u početku stvorio svjetlo i zapalio plamen svoje ljubavi u čovjeku stvorenom na svoju sliku. Blagoslivljamo Gospodina, njemu čast i slava uvijek je. Blagoslovljen si, Sine, svjetlo istinsko, koje si došlo na svijet prosvijetiti svakog čovjeka i unijeti sjaj istine i milosti u našu tamu. Blagoslovljen si, Gospodina, njemu čast i slava uvijek je. Blagoslovljen budi duše sveti, koji si plamen ljubavi razliven na crkvu koja se rađa dok prepoznajemo nadu svog poziva. Blagoslivljam Gospodina, njemu čast i slava uvijek je. Pomolimo se. Vječni Bože, Oče svjetla, ti nas nikada ne ostavljaš same u našoj čežnji za životom i radošću. Na početku ovog adventskog vremena gledamo u te i u te polažemo sve nade. Neka nam žarki plamen ovog adventskog vijenca pomogne iščekivati Krista Gospodina, sunce pravde i neugasiva sjaja. Njegova nas sve veća svjetlost potiče da rastemo sve više i više u ljubavi. Učini da radosno sjećanje na Spasiteljevo rođenje u nama pobudi želju da sada i uvijek uživamo u njegovoj slavnoj prisutnosti, punoj milosti i istine, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. I sve vas blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
Zahvaljujemo ocu biskupu monsignoru Petru Paliću na prigodnim riječima, a sada pozivam članove udruge Vedri osmijeh i udruge Down sindrom da priđu adventskom vijencu kako bismo upalili prvu adventsku svijeću.